has worked our joy, has begun. One has worked our joy, has begun. Peace run, peace run, peace run, peace run. Peace run, peace run, peace run, peace run. Upaljena baklja najveće mirovne štafetne utrke na svijetu svoj put pronašla i do grada na Dravi. Premda je utrka mira utemeljena prije više od 30 godina, poruka koju prenosi vrijedi za sva vremena. Poanta je zapravo ako možemo trčati zajedno u miru, onda možemo i živjeti u miru. I trčeći predajemo zapravo ovu baklju iz ruke u ruku, što zapravo simbolizira da ju predajemo od srca srcu. Ne. I tu baklju su držali svi poznati ljudi u svijetu, predsjednici, majka Tereza, Nelson Mandela, naš glasnogovornik je isto Carl Lewis i milioni djece. Djeca su nam najdraža. Ove godine utrka će proći kroz 11 zemalja povezanih rijekom Dunav koja je proglašena spomenikom utemeljitelja utrke Sri Chinmoya. Trči se svaki dan i po 100 km. A trkačima ne smetaju ni sunce, ni kiša. Ja se osjećam blagoslovljeno, iskreno. Osjećam veliki mir u sebi. I kad vidim ljude, u početku neko budu malo skeptični, a onda poslije vidite kako se ozare, kak iz srca dođe to, ta radost, to veselje i jedinstvo. Na kraju krajeva osjetimo svi jedinstvo. Da sport spaja ljude te ne poznaje nacionalne, rasne i vjerske granice, zna i poznati osječki gimnastičar koji je s veseljem i ponosom dočekao utrku. Što reći nego da smo stvarno zahvalni i čestitamo svima i što su odabrali upravo grad Osijek da ovaj utrka mira, najveća svjetska mirovna štafetna utrka, prođe kroz grad Osijek i nastavi dalje pronositi baklju. Svima je jasno da je cilj zajedništvo, razumijevanje, mir i ono što biti smo ponosni da se održava u preko 150 zemalja svijeta, da jedna od tih zemalja je Hrvatska i moramo biti i reći da smo ponosni da upravo u Europi je prva baklja zapaljena i pokrenuta je utrka mira 1989. godine u gradu Zagrebu. Organizatori dočeka uz Gradski savez za sportsku rekreaciju Sport za sve Osijek su Maraton klub Hrvatski Sokol, čiji su se članovi pridružili utrci na izlasku iz grada.